Kad uređujete kupaonicu, dvije su stvari koje u nju trebate staviti. Mali koš za otpad, detalje koji ne smijete zaboraviti. A zanimljivo je da upravo taj praktičan predmet može biti onaj koji će unijeti život u neutralnu kupaonicu. Drugi spremnik koji će u kupaonici dobro doći je košara za prljavo rublje. Možete je birati u plastičnoj izvedbi s platninim dijelom, zbog čega se upravo ova košara genijalno uklopila u ostatak kupaonice. Svaki prostor može podnijeti nekoliko različitih verzija dekoriranja, tako i ova kupaonica. Živopisnu žutu kantu za otpad možete zamijeniti morsko-plavom kantom i tako kupaonicu sa zrakama sunca dodatno obogatiti sjećanjima na ljeto i more. Bijela košara za prljavo rublje je toliko neutralna da može funkcionirati i u ovoj kombinaciji, ali za ljubitelje pletenih košara imamo i jedan takav prijedlog. Ovog smo puta odabrali sivu boju. A sad je vrijeme za opremanje jedne drugačije kupaonice. Bež boje pločica diktiraju drugačiji izbor boja kante za otpad i prljavo rublje. One mogu biti bijele ili u nekoj neutralnoj boji pijeska, kao i podloga u koju se unose. Želite li u kupaonicu unijeti malo istaknutijih boja, ove pješčane nijanse savršeno se slažu s pariško-plavom bojom. Dapače, ona s njima djeluje vrlo elegantno. A čak se i ne ističe previše, jer ova kupaonica ima tirkizno-plave tepihe. Bijeloj boji košare za rublje ipak smo ostali vjerni, jer ona tako ostaje gotovo neprimjetna, neovisno o svojoj veličini. Pitanje je samo koji vam je materijal draži, plastika ili pletivo. U svakom slučaju, odabir kanti i košara za kupaonicu nije mala stvar, jer i one su dio interijera te se u njemu mogu utopiti ili isticati. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.